to već ovaj četvrti puta u našoj župi imamo dan zarobljenih, zatočenih. Druga nedjelja u studenome. Evo, uz ove naše iz područja grada Gospića, koji su bili zatočeni, zarobljeni u Kninu, Korenici, Ličkom Osijeku. Danas predvodi misu don Franjo Kalužan, Salezijanac iz Zagreba, pa ga pozdravljamo jer on je zajedno putovao sa don Mirkom Barbarićem, koji je prošle godine predvodio misu, pa su bili zarobljeni i proveli jedan dio, to će vjerojatno sam, to časti Franjo reći, jedan dio, znači mjesec dana pokloni. S njim je zajedno došao i don Stjepan Pokrivka, njegov subrat, pa i njega pozdravljam. A don Mirko Barbarić je isto tu s nama, ali otišao Nicu i Martin Perušić tamo zamijeniti svećenika. Evo, uz ove naše koje evo, spominjemo ovdje, Joso Borovac, Ivica Pejnović, Ivica Jamičić, Pajo Jamičić, Joso Novačić, Ivica Golić, Stipe Perić, Nikola Štimac, Ivan Krpan, Marijan Miletić, Mirko Medunić, Romano Radoš. Uz njih žive, evo spominjemo, pokojne Marne Brkljačić, Božo Jamičić, Milan Mihaljević, Ivica Nikšić, Petar Nikšić, Anka Orešković, Ante Orešković, Ante Nikšić, Joso Nikšić, Ivan Perković, Josip Jukić i Lucija Jukić. Oni su pokojni i mi ćemo se danas spomenuti u ovoj svetoj misiji. I radost, evo, da ćemo krstiti treće dijete. Možda bi je bio i zaboravio, ali se mala Ana javlja s nama. Treće dijete od obitelji Putković, ovdje susjeda crkve Ljudinih. Braći i sestre, sigurno nisam mislim Sisačko-moslovačke, ovaj, kako se kaže, županije, njih 20 je došlo, odnosno vidi jedinim autobusom, dok naši odlaze njima, oni su došli danas ovdje podržati naše zatočene zarobljene. Razloga uvijek imamo za molitvu, a posebno danas ovdje, današnje nedelje, evo, 22. nedelja kroz godinu i posveta Lateranske bazilike. Evo, molim don Franju. Tražeći pravdu.
već 3 tjedna su dan i noć na cesti jer žele nešto reći, žele nešto postići i njih ćemo se sjetiti danas u našim molitvama i njih ćemo se sjetiti pred Bogom. To su ljudi ne samo da traže puno novaca, ne traže oni više nego nešto drugo. Oni među ostalima traže da ih se cijeni, da ih se vrednuje, da ih se poštuje i da zna se vrednovati njihova žrtva koju su podnijeli za ovu našu domovinu. I žele mnoge stvari koje evo i nisu ni rečene. Žele da se ne iskrivljuje naša povijest, jer to je grijeh, iskrivljivati povijest, govoriti krivo o našoj povijesti, vrednovati njihovu žrtvu, to je oni traže. Cijeniti ono što su izgubili. Evo, i mi ćemo se danas cijeniti. A Gospodin, koji je temelj, znači crkve, ne znam da je tema, nije to niko. Ana, što tražite od crkve Božje sada za Ana? Krštenje. Krštenje.